Ma kolegice i kolege su već o tome govorili, potpuno jasno je da je ovdje bilo manipuliranja, da je ovdje bilo muljanja sa novcem. Potpuno je jasno da su se stvari ugovarale debelo iznad cijene i srećom imamo Ured Europskog javnog tužitelja, jer da je do Turudića i njemu sličnih, ovo je jedan od onih predmeta koji bi na isti način kao i predmet Gabrijele Žalac završili u ladici. To je pitanje koje ćete morati postaviti DORH-u, ali činjenica je da je ovo nešto o čemu se priča već tjednima i činjenica je da je i ovdje, da su i ovdje mediji, oni koji se žele ušutkati, oni kojima se žele začepiti usta, praktički odradili posao za državno odvjetništvo, za tužitelje. Ono što je objavljeno u medijima je uvelike dosta da se sastavi zahtjev, optužnica i da se krene u postupak.